U prošlosti nije bilo zime i hladnoće u Rusiji. Crkva Preobraženja Gospodnjeg u regiji Kaluga. Crkva je izgrađena za tople klimatske uslove, bez mraza. Tokom izgradnje ove crkve grijanje nije instalirano. Nema peći, nema grijača, nema dimnjaka. Nigdje ih nema. I nema tragova o njima. Ali u Rusiji je veoma hladno bez grijanja. Javne prostore treba grijati. Stoga je peć napravljena kasnije. Postavljena je ovdje, blizu ulaza, da bi se stvorila zračna toplotna zavjesa. Uz zidu su izrezali utore za instalaciju peći. Očigledno je da su cigle izravnate. Ovo nije zidarska konstrukcija. Na zidu je ostalo puno žbuka. Gips ne može biti unutar radne peći. Izgoreće. Uz zidu je napravljen kanal za izvlačenje dima. Probušeni kanal je bio zatvoren iznutra kako bi se stvorila cijev. Pogledajmo bliže dimnjak. Jasno je vidljivo da su cigle unutar dimnjaka slomljene i oštećene. Neko je vrlo grubo izvadio cigle iz zida kako bi napravio dimnjak. Malter između cigle i crkvenog zida je bijel. Evo ga svjetlo. Cigle u kasnije napravljenom zidu dimnjaka spojene su s drugačijom malterom. Ima smeđu boju. Ovaj mali zid dimnjaka napravljen je kasnije. Zašto ruski arhitekta nije napravio peć za grijanje prilikom gradnje crkve? Da li je zaboravio na hladne ruske zime? Pogledajmo još jedan element ove crkve. Bočne vrata u prostorijama hrama. Vrata su napravljena od željeza. Metal ne zadržava dobro toplinu. Zgrada gubi mnogo topline kroz metalna vrata. Ovdje vidimo tragove postavljanja drugog dodatnog vrata. Nakon što je hram izgrađen, unutrašnji zidovi su bili malterisani i oslikani. Ali tada je preko maltera i boje nanesena građevinska smjesa kako bi se izravnali uglovi za okvir vrata. A zatim je premazano sivoj bojom. Pogledajmo to s druge strane. Isto je ovdje. Sloj žbuke, sloj boje, a na vrhu nanosi se građevinski malter kako bi se izravnali kutovi. Da se postavi dodatni okvir vrata, a onda se preboji sivoj bojom na vrhu. Pogledajte boju građevinskog maltera. U zidu crkve između opeka bijeli malter. Dodatna vrata su postavljena s malterom žučkasto smeđe boje. Podsjeća na boju otopine koja se koristila za brtvljenje kanala dimnjaka, koji je kasnije probijen. Vjerovatno su dimnjak i dodatna vrata napravljena otprilike u isto vrijeme. Nakon što je hram bio malterisan i ofarban iznutra, to jest potpuno spreman za upotrebu. Eksterijer crkvene zgrade nema zaštitu temelja od ruskog mraza. Vlaga se podiže iz tla kroz kapilare unutar cigli. Na hladnoći voda se smrzava i razbija cigle. Veliki komadi su otpali na uglovima. To je uzrokovao ruski mraz. Cijeli donji dio zgrade se ruši. I ovdje isto. Cigle su se raspale i ispale iz zida. Tako. Ruski mraz uništava zgrade koje nemaju zimsku zaštitu za temelj. A u ovoj crkvi zaštita nedostaje. Jer je ova crkva dizajnirana za tople klimatske uslove, bez mraza. Znak kaže da je crkva izgrađena 1791. godine. Na kraju 18. stoljeća. Ako je datum tačan, onda prije 200 godina u Rusiji nije bilo zime i mraza. To je nešto o čemu zvanična istorija ne želi da govori. Na mom kanalu naučit ćete mnogo o stvarnoj prošlosti čovječanstva. Istoričari su od nas skrivali istinu. Morao sam to sam da otkrijem. Pronašao sam stvari koje ni ne možete zamisliti.